Svatko je od nas nebrojeno puta okrenuo broj 981 ili 988. Zaposleni u HPT-u u službi informacija u ovoj prostoriji danonoćno dežuraju kako bi građanima odgovorili na sva moguća i nemoguća pitanja. Radi se svakodnevno, a posao zahtjeva potpunu koncentraciju i prisutnost. Zaposleni na telefonskim informacijama 988 ili 989 za međugradski broj sada se koriste računalima kako bi odmah doznali traženi pretplatnički broj. No mi ćemo ovo jutro provesti s djelatnicom na 981 za razne informacije. 981, radno mjesto 51, molim. Dobar dan. Hercegovačka vam ide iz Vinogradske desno. Prva ulica desno iz Vinogradske Hercegovačka. Ili ako idete Pantovčakom, kod škole gore lijevo, prema Vinogradske se spušta Hercegovačka. Molim, Čenja. Koliko dugo radite već ovaj posao? 10 godina. I možete mi reći, ko su najčešća pitanja koja vam građani postavljaju? Pa najčešće to je svakodnevno tečena lista. A sve ostala pitanja ovisi o danu, ovisi o sezoni, recimo kazališnim sezonama, sezona klizanja, sezona skijanja, sanjkanja. Nove ulice sada vjerojatno su... Aktualne su jako, jako, kako za stranke naše, tako i za nas. Nemamo adekvatnih planova i snalazimo se kad znamo stvarno. Kako se snalazite? Otkuda dobivate podatke i informacije da biste mogli na sva ta silna pitanja odgovoriti? Nekad najčešće zapravo sami istražujemo podatke. Banke nam šalju tečajnu listu dnevno. Kazališta nam šalju svoj tjedni i mjesečni program. Ali najaktualnije događaje uvijek moramo sami ispitivati. To moramo i našim strankama zahvaliti koje nas podsjete da se nešto zbiva u gradu. Onda mi idemo u istraživanje da možemo dati adekvatnu informaciju. Kojom se literaturom služite? Vidimo ovdje imate i kompjuter. Da li vam služi on? Ne, kompjuter nama za sad još ne služi. Preopširno je znanje koje bi trebalo ući u taj kompjuter i prečesto bi se moralo mijenjati, zato za sad od trajnih znanja imamo enciklopedije, leksikone, rječnike, a ovo dnevno istražujemo sami. I koje su najteža pitanja? Najteža pitanja? Pa nema najtežih pitanja. Svako pitanje znamo riješiti. Ako ga baš jako ne znamo riješiti, znamo gdje ćemo uputiti koga zna riješiti. Hoćete mi objasniti koji je sistem rada ovdje? Sistem rada, evo kao što vidite, imamo kipere, to su naše ulazne linije. To nije sistem telefona, 500 slušalica, nego vidimo kad stranka dođe, zasvijetli lampica, evo upravo sad svijeti, stranka se živcira, zašto se niko ne javlja. Hoćemo se javiti stranki? 981, radno mjesto 51, molim. Da li ima smiješnih pitanja, ima li kakvih anegdota? Da, svakodnevno. Svakodnevno, zapravo trebali bi mi bilježiti te anegdote. I stranka dođe i pita je li ima netko u Zagrebu tko preparira bube. Ja automatski mislim na kukce neke bube, jelenka nekog lijepog. Razmišljam, sjetim se, imamo za prepariranje ptica, imamo za prepariranje životinja, ali za bube baš nemam, već razmišljam kako da ga pošaljem u prirodoslovni muzej ili negdje. Ma ne, gospođo, prepariranje buba, Volkswagen buba, a joj, umjesto repariranja on mene pita prepariranje i tako. Zašto se nekad ne javljate? Uvijek se javljamo. Stvar je takva da stranka koja je recimo treća na liniji, na večer kad počinju buđenja, mi dobivamo i treću liniju, treća stranka na liniji mora se strpiti, jer dok ja riješim prvu, dok ja riješim drugu, ova treća stvarno gubi živce, ali ja dođem do nje i moram ju riješiti. I to je taj što da se mi ne javljamo, ali ona da je strpljiva javili bi joj se i ona bi dobila svoju informaciju. Znači ne pijete kavu? Kavu ne pijemo uopće što se tiče i te linija, one bi bile oštećene da se nešto prolije ovdje. A samim time i nemamo vremena piti kavu ovdje, pijuckat kavu, puši, čitat novine, to što sve, zašto nas optužuju stranke naše. Iako sad ovo doručak, mi zato i ne možemo ovdje ni jesti ni piti. Kavicu, da, sad ovdje. Kava se obavlja u čajnoj kuhinji, tako da možemo otići u čajnu kuhinju na kavicu sad.